ćemo ovoga, ja vam nismo uložili ovaj u opremu, mi smo i tražili da nam izvrši. Evo. Svi su opremljeni ovakvim ekranima, znači nema više onih koji su bili nekad... Svica od toga jedna je, kažem, informatička, četiri su ovako, odnosno tri su ovako, pobojka za 40 studenta, imamo dvije velike koje... Petrinja je ponovno studentski grad, vratili smo studente učiteljskog fakulteta u Petrinju. Za potrebe održavanja nastave učiteljskog fakulteta uredili smo potkrovlje osnovne škole Dragutina Tadijanovića. Za izvršenje radova utrošeno oko 2,5 milijuna kuna i tu posebno hvala Ministarstvu znanosti i obrazovanja s kojima se od iduće akademske godine svi studenti koji upišu redovno fakultet na potresom pogođenom području, a imaju prebivalište na području Sisačko-moslavačke županije, imaju pravo na jednokratnu naknadu od 5000 kuna. Ponekad prirodne katastrofe mogu narušiti karakter i identitet nekog grada, nekog prostora. Međutim, ovdje se u Petrinji to srećom neće dogoditi, između ostaloga iz ovih svih razloga koje smo čuli i koje je župan na vrlo području. To je posebno važno za Petrinju koja je pretrpjela puno rušenja u svoje povijesti, ali je ostala ono što je, dakle, jedan svjetionik koji pokazuje da obrazovanje jest temelj našega društva. Ja sam posebno zahvalan, dakle, i našem gospodinu Katičiću da je došao u ime premijera i pokazao koliko učiteljstvo i sveučilište i visoko obrazovanje znači za... Dakle, ono što nas neće zaustaviti, ne može, to ova katastrofa, pokazalo je da možemo i zaslužimo puno više. Grad Petrinja je najstarija visokoškolska učiteljska škola. Mi ove godine slavimo 160 godina učiteljstva. Učiteljstvo je nacionalni interes, ali puno važnije od bilo kakve mosta, bilo čega što gradimo. Mi stvaramo ljude koji će graditi mostove, dobročinstva i razvijati Republiku Hrvatsku. U to ime, u ime učiteljskog fakulteta, od srca hvala župane, hvala Vlade Republike Hrvatske, hvala svima vama na dobrobiti što ste učinili za